Pozdrav još jednom, ja sam Dario, s nama je Nenad. Nastavljamo blok vježbanja, a tema je hrvanje. Tako je. Evo, za početak ćemo razgibati opet jako važan vrat. Druga strana. Što veći krugovi. Sljedeća vježba, prekrižimo prste, izvučemo što moguće više u zrak ruke i radimo otklone u jednu, odnosno u drugu stranu. Osjetit ćete zatezanje u bočnom dijelu tijela, ali to je sve normalno. Dobro, sljedeća vježba, malo da zagrijemo rameni pojas, a ujedno može biti i vježba snage, da smo četveronoške, kuk nam može biti malo viši, iz ovog položaja takneš suprotnu nogu. Jedan takvih 10 ponavljanja. Osloniš se na jednoj ruci, a drugom taknut. Osjetit ćete vaša ramena kako rade. Sljedeće malo specifičnije za hrvanje, jer u hrvanju ima dosta izlazaka u jednu i u drugu stranu i bježanje od protivnika i kontriranja. Jedna od takvih vježbica koje radimo mi sa našom djecom je sljedeća. Radit ćemo pet u jednu, pet u drugu stranu. Klečimo, dižemo jednu nogu i gurnemo drugu nogu, sjednemo. Stavimo ruku, okrenemo se cijeli krug. Ista stvar u drugu stranu. Hop, sjednemo. To je bilo dva. Sjednemo, okrenemo se cijeli krug. Sjednemo, cijeli krug. Vježba je malo više koordinacijski zahtjevna, ali ja vjerujem da ćete uspjeti. I još jednom. Bravo. I dalje smo na podlozi. Radit ćemo upor u skleku i probat ćemo dodirivati suprotno rame. Također jedna jako izuzetna vježba za vaš trup i za rameni pojas. Vježba izgleda ovako. Probamo što ravniji biti u tijelu i jednom rukom taknemo suprotno rame. Takvih 10 samo ponavljanja. Ne zaboravite disati. Bravo. Sljedeća vježba također da nam pogodi trbušne mišiće. Oslonite se vašim rukama iza i radimo škarice. Vježbicu svi znate. Teže je ako su noge zategnute. Bravo. Sljedeća vježbica snage za leđni dio muskulature. Stavimo svoje ruke ispod brade i imamo 10 podizanja. Gore, izdahnite. Još jedan. Bravo. I dalje smo na podlozi, radit ćemo izdržaj na laktovima. On izgleda ovako, oslonite se svojim laktovima na podlogu, opružite tijelo, zategnite, možete čak gurati svoja stopala prema iza, stisnete trbuh, leđa, stražnicu i noge. I tako ćemo držati.
Još 10, 9, 8, 5, 4, 3, bravo. Ove zadnje dvije vježbe ćemo ponoviti još jednom. Što se tiče lednjaka, ista stvar. Idu ruke ispod brade. Sada možemo malo zericu brže. Izdahnemo gore. Bravo. I za kraj još jedan kratki izdržaj, plank. I to je kraj. 10 sekundi samo. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bravo. Izdahnite. Bravo. Ovo je bilo intenzivno. Je. Hvala, Nenade. Bilo je fantastično. Djeco, pokušajte ove vježbe raditi, tako reći, svakodnevno. Sad ih radimo ovdje u dvorani, odnosno u vašim sobama, dnevnim borokama, boravcima, ali ovo možete raditi i vani. Tako kad god da ste u prilici, radite ove vježbe, tako reći, svakog dana. Vježbajte, bavite se sportom. Hvala, bok! Pozdrav!